Pozdrav svima! Danas ćemo vam pokazati jedan lijepi stan u centru Vodica sa velikom terasom i prekrasnim pogledom na more. Ostanite s nama i pogledajte video do kraja. Evo, nalazimo se u dnevnom boravku ovog prostranog stana. Ovdje imamo 83 kvadrata. Stan se sastoji od 2 spavače sobe, jedne kupaonice, jednog toaleta, prostranog hodnika, ove spojene dnevne sobe i kuhinje, te velike terase sa pogledom na grad i more. Stan se nalazi na 3. katu zgrade sa stanovima i nalazimo se negdje oko 400 metara od rive, znači u samom smo centru mjesta. Stanu pripada i parkirno mjesto, a zgrada je priključena na gradsku kanalizaciju. Ovaj video snimamo evo u mjesecu prosincu 2020. i kao što vidite vrlo je lijepo i sunčano, tako da su dobro došli svi koji vole ovakvu klimu. Cijena ovog stana je 130.000 eura i prodaje se kompletno namješten, znači klimatiziran je i sav ovaj namještaj koji vidite je uključen u cijenu. Ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica. Ako vam se sviđa ovaj video, voljeli bismo da nam komentirate, da nas lajkate i da se pretplatite na naš YouTube kanal. Pozdrav svima!